Sarajeva razlik, dobro. E, zdravo, pozdrav. Pozdrav. Možete li mi reći onaj vaše predviđanje derbija? Kako će prvo? Za Sarajevo? Hoće li biti, šta mislite, kakvi nerijed? Ne, ovaj. Neće biti nerijed, neće biti. Mi smo napravili pribjela. Ima nagrada, ima nakušu. Ima sebi. Ima. Nema. Nema. Nakušu. Nema. E, zdravo, kako ide prodaja karate? Vojna, tajna, strogo povjerljivo. Jel, strogo. Šta mislite, ko će pobijediti? Uvijek bolji pobijedi, uvijek. Jel, ko Sarajevo živi? Pa živio je uvijek bolji bio. Jel? Pa uvijek. Hvala. Boliš ako je svaki put, znači uvijek, većinom isto budi. Ko će pobijediti? E pa to ne znamo, zato što mi podijeljeni. Jedna vijaju za Želju, drugi za Sarajevo. Realno. Realno. Realno, jel. Želju u Bordo, drug srce. A ti za koga si? Pa, ja mislim da će Želju pobijediti, treba. Želju. Iako ja nešto, nisam oko futbala. 2-0. Za Sarajevo? Za Sarajevo. Ne vjerujem. Dobro nam je organizacija. Jel, a ko bi mogao biti strijelac po tebi? Said i Torla. Ja ne znam ja za Sarajevo zbitan. Bosa, rajbosa. Ja sam Čelik zbitan, Čelik šta mislite kako će završiti derbi? Ko će dobiti? 2-0 za Sarajevo. 2-1. Znači, 2-1 ti je. 1-2. 3-0, sajt, 3 gola. Znači, uglavnom Sarajevo. Ja sam 1-2 za Želju. Tačić 1-0 i 1-2 dilač. Sajt kroji sudbinu. Sajt. Ovo je